Kupiti Suezki kanal. 177.000 dionica koje posjeduje Kediv. Postoji li ikakva sigurnost da će prodati? Godine 1875. jedna odluka Lionela de Rothschilda osigurala je gotovo preko noći britansku kontrolu nad Suezkim kanalom. No, taj trenutak bio je samo površina. Generacijama je obitelj Rothschild gradila financijsku mrežu. Jesi li čuo za Rothschildov otok? Kupili su otok upravo na Antarktici. Njihov otok je potpuno cenzuriran na Google kartama i ništa se ne može vidjeti. Koja je tiho oblikovala imperije kroz dug, resurse i skrivenu globalnu moć. Geto i trgovac s novcem. Priča o Rothschildima počinje u Judengasseu u Frankfurtu, uskoj, prenatrpanoj ulici u kojoj su gradske židovske obitelji stoljećima bile zakonski ograničene, zabranjeno im je bavljenje većinom profesija i trgovina, osim jedne djelatnosti koju kršćanski kanonski zakon zabranjuje vlastitim vjernicima, pozajmljivanje novca uz kamatu. U tom ograničenom svijetu rođen je Mayer Amschel Rothschild 23. veljače 1744. sin skromnog trgovca robom i kolekcionarskim kovanicama koji je lokalnim njemačkim prinčevima isporučivao rijetke primjerke. Kad je Mayer imao 13 godina, poslan je u Hanover na školovanje kod Simona Wolfa Oppenheimera, židovskog financijera koji je vodio bankarske operacije za hanoverski dvor. 6 godina koje je tamo proveo pružilo mu je temeljito obrazovanje u deviznom poslovanju, državnim zajmovima i umjeću održavanja veza s plemstvom. Vratio se u Frankfurt 1763. godine, prenoseći stečene vještine u obiteljski mali biznis i sljedeća 2 desetljeća polako se transformirao iz trgovca kovanicama u financijera ozbiljnog ugleda. Do 1785. kada landgraf William IX od Hesse-Kassela nasljeđuje jedno od najvećih privatnih bogatstava u Europi, upravo Mayeru je povjerio njegovo upravljanje. Odluka koja je obitelj postavila u središte riznice dovoljno velike da financira ratove. Rat kao prilika. Francuska revolucija 1789. razorila je politički poredak Europe, a četvrt stoljeća ratovanja koje je slijedilo stvorilo je idealne uvjete u kojima je dobro umreženi i prilagodljivi financijer mogao prosperirati. Dok su Napoleonove vojske preplavljivale kontinent, landgraf od Hesse-Kassela pobjegao je iz svog teritorija, ostavljajući svoje bogatstvo u Mayerovim rukama. Mayer ga je koristio s hladnokrvnom preciznošću, posuđujući kapital vladama Austrije i Pruske po kamatnim stopama koje su obitelj obogaćivale s svakom sljedećom transakcijom. Kad je Napoleon nametnuo kontinentalni sustav, svoju trgovinsku blokadu dizajniranu da ekonomski uguši Britaniju, Mayer to nije vidio kao prepreku, već kao priliku za arbitražu, tiho organizirajući kretanje robe preko blokiranih granica kroz obiteljsku mrežu agenata i kurira. Do 1812. kada je Napoleon donio katastrofalnu odluku da krene na Moskvu, Rothschildovi sinovi već su bili raspoređeni po glavnim europskim prijestolnicama, spremni pružati ratni kredit vladi kojoj je to najhitnije trebalo. Financirali su obje strane sukoba uz promišljenu neutralnost. Nathan u Londonu usmjeravao je sredstva Britaniji, James u Parizu podupirao francuske kampanje, tako da bez obzira na ishod na bojištu, obitelj bi naplatila svoje dugove. Mayer je sam preminuo u Frankfurtu u rujnu 1812. baš kada su u grad stigle vijesti da je Napoleon ušao u Moskvu, ostavljajući za sobom 5 sinova i financijsku mrežu, koja je već nadmašila mogućnosti bilo koje pojedine zemlje. 5 strijela, 5 prijestolnica. 5 sinova Mayera Amschela podijelilo je obiteljski posao s preciznošću vojne kampanje. Amschel Mayer, najstariji, ostao je u Frankfurtu kako bi upravljao izvornom operacijom. Salomon se preselio u Beč kako bi razvijao veze s Habsburškim dvorom. Karl je poslan u Napulj da služi Bourbonovoj monarhiji dviju Sicilija. James, najmlađi i možda najsnažniji, uspostavio je obiteljsku prisutnost u Parizu. Nathan, treći po rođenju, preuzeo je London, financijsko središte nacije koja je brzo postajala dominantna sila na zemlji. Nathan je djelovao najbrže i dosegao najviše. Dolaskom u London već 1804. uključio se u financiranje britanskog rata protiv Francuske. Kupovao je državne obveznice, odobravao zajmove riznici i gradio privatnu mrežu kurira tako učinkovitu da je navodno primio potvrdu o Napoleonovom porazu kod Waterloova 18. lipnja 1815. nekoliko sati prije same britanske vlade. Prednost u vremenu koju je potom iskoristio na londonskoj burzi učinila ga je izuzetno bogatim, iako je obitelji trajno pripisana optužba za insider trgovanje, koju su teorije zavjere od tada dodatno uveličale.
James u Parizu u međuvremenu je financirao francusku industrijsku ekspanziju kroz 1820. ulažući kapital u tvornice na sjeveru, a zatim je postao glavni vjerovnik novo neovisnoj Belgiji nakon njezina odvajanja od Nizozemske 1830. kupujući državne obveznice u tolikim količinama da su Rothschildi desetljećima držali disproporcionalnu kontrolu nad ekonomijom nove države. U svakoj prijestolnici u kojoj su djelovali obrazac je bio isti. Nisu se ograničavali na posudbu vladama, već su se učinili strukturno nezamjenjivima, financirajući ratove, obnove i revolucije s jednakom spremnošću, uvijek pozicionirani da naplate bez obzira na to koja zastava se vijorila nad ruševinama. Željezni stisak žive. Ono što je razlikovalo Rothschilde od svake druge bankarske dinastije 19. stoljeća bila je njihova spoznaja principa koji većina financijera nikada nije artikulirala. Trajna moć ne leži u posuđivanju novca državama, već u kontroli fizičkih tvari koje novac čine mogućim. 1830. obitelj je osigurala ekskluzivni ugovor o upravljanju rudnicima žive u Almadenu u južnoj Španjolskoj. Najveće poznate ležište žive na svijetu i time su tiho preuzeli kontrolu nad jednim od ključnih uskih grla globalne monetarne opskrbe. Živa nije bila luksuz ili industrijska kurioznost. Bila je ključni reagent u procesu amalgamacije kojim se srebro izdvajalo iz rude u rudnicima Meksika, Perua i Bolivije. Bez pouzdane opskrbe njome, srebro koje je podržavalo međunarodne monetarne sustave ne bi se moglo prerađivati u značajnim količinama. Zaključavanjem proizvodnje u Almadenu, Rothschildi su osigurali da gotovo svaki srebrni novčić kovani od latinoameričke rude prolazi kroz opskrbni lanac pod njihovom kontrolom. To nije bila tajna, bio je to dokumentirani trgovački ugovor, otvoreno pregovaran s španjolskom krunom, jer ovdje nije bilo riječ o posjedovanju bogatstva, već o kontroli uvjeta koji bogatstvo čine mogućim. Desetljećima je jedna obitelj istovremeno sjedila na raskrižju državnog duga i sirovine koja je omogućavala funkcioniranje globalnog monetarnog sustava. Graditelji carstava, kraljevi dijamanata i zionski pokrovitelji. Rothschildi nisu financirali carstva iz daleka. Oni su oblikovali geografiju kolonijalne ekspanzije ulažući kapital u preciznim trenucima kada su teritoriji mijenjali vlasnika. Transakcija Sueza 1875. ostaje najpoznatiji primjer, no prisutnost obitelji u Južnoj Africi bila je dugoročno vjerojatno još značajnija. Kada su se 70. godina 19. stoljeća otvorila dijamantna polja Kimberleya, kapital Rothschilda postao je najveće vanjsko ulaganje u ono što je Cecil Rhodes kasnije konsolidirao u De Beers Consolidated Mines, kompaniju koja je početkom 1890-ih kontrolirala otprilike 90% svjetske proizvodnje dijamanata. Rhodes je bio vidljivo lice. Rothschildi su bili financijski motor. Njihov udio u De Beersu prirodno se proširio na rudarske interese u zlatu, koji su pomogli oblikovati ekonomske temelje onoga što će postati Unija Južne Afrike. Ipak, kapital obitelji nije tekuo isključivo prema imperijalnoj dobiti. Tijekom Velike gladi, koja je između 1845. i 1852. devastirala Irsku, Rothschildi su bili glavni financijeri British Relief Association. Kad su iseljenja u Highlandima produbila siromaštvo diljem Škotske, Lionel de Rothschild osobno je financirao društvo za emigraciju kako bi pomogao raseljenim zajednicama da se naselje u Americi i na antipodima. Isti osjećaj zajedničke odgovornosti najtrajnije se izrazio kroz obiteljsku predanost sionizmu. Alphonse Rothschild u Parizu i Edmund James de Rothschild usmjeravali su dugotrajno financiranje židovskih naselja u Osmanskoj Palestini, uključujući osnivanje Rishon LeZiona, jedne od prvih značajnih sionskih zajednica danas predgrađa Tel Aviva. Nakon osnutka Izraela 1948. krediti Rothschilda pomogli su u financiranju izgradnje zgrade Kneseta i Izraelskog vrhovnog suda, utiskujući obiteljsko nasljeđe u samu fizičku strukturu židovske države. Pad i reinvencija. 20. stoljeće testiralo je dinastiju na način koji sama akumulirana bogatstva nisu mogli apsorbirati. Prvi ozbiljan udarac dogodio se 1931. kada banka Kreditanstalt u Beču, institucija čijem osnivanju je obitelj pomogla 1855. nije mogla objaviti svoje račune, pokrenuvši katastrofalan bankovni krah koji se proširio srednjom Europom i produbio veliku depresiju. Krah je narušio reputaciju Rothschilda za financijsku nepogrešivost. Slijedilo je i gore. Kada je Njemačka anektirala Austriju u ožujku 1938. Louis Nathaniel de Rothschild bio je uhićen dok je nacistički režim sustavno zaplijenio obiteljska imanja, umjetničke zbirke i bankarske operacije diljem okupirane Europe.
Propagandni film iz 1940. Die Rothschilds pretvorio je njihovu stvarnu povijest u instrument genocidne ideologije, koristeći 2 stoljeća dokumentirane aktivnosti kao šablonu za antisemitističke teorije zavjere. Austrijska grana izbjegla je u Švicarsku prije najgoreg progona, ali je europska infrastruktura obitelji bila razorena. Dodatnu štetu prouzročila je 1981. francuska socijalistička vlada François Mitterranda nacionalizacijom Pariške kuće. Umjesto da se uruše, obitelj se tiho reinventirala. Diverzificirala je u vinske posjede, najpoznatije Chateau Lafite Rothschild, danas procijenjeno na nekoliko milijardi eura. Konsolidirala je razbacane operacije u Rothschild & Zonuka, savjetodavnu i upravljačku firmu za imovinu. Također su pomaknuli svoj gravitacijski centar dalje od izravnog državnog kreditiranja prema upravljanju bogatstvom temeljeno na povjerenju i dugoročno držanim udjelima u rudarskim gigantima, uključujući Rio Tinto. Duh za stolom. Danas nijedan pojedinačni Rothschild ne pojavljuje se na standardnim ljestvicama milijardera. Ipak, ukupno bogatstvo obitelji, raspodijeljeno preko desetaka grana, trastova i dugoročno držanih udjela, gotovo sigurno doseže $100 milijardi. Bogatstvo koje je funkcionalno nevidljivo ne zbog tajnovitosti, nego zbog matematike generacijskog raspoređivanja među nasljednicima. Kad je Jacob Rothschild, 4. barun Rothschild, preminuo u veljači 2024. njegova smrt jedva da je zabilježena nasuprot pompi koju izazivaju figure poput Elona Muska ili Bernarda Arnaulta. Taj tihi odlazak otkriva nešto bitno o tome kako obitelj danas funkcionira. Rothschildi više nisu najglasnije ime u globalnim financijama, no njihov kapital i dalje je ugrađen u industrije koje su pomagali graditi prije 2 stoljeća. Od rudarskih poslova u Južnoj Africi, preko vinogradarstva u Bordeauxu, do tržišta državnih dugova u Europi. Funkcionirajući manje kao dinastija, a više poput geološkog sloja ispod modernog gospodarstva, po kojem većina ljudi prolazi svaki dan, ne osvrćući se ni na što ispod sebe. Nisu osvajali carstva, nisu vladali narodima, naučili su nešto puno moćnije. Moć se ne drži na vrhu sustava, ona je ugrađena u sam sustav. Kroz ratove, revolucije i propadanje carstava, Rothschildi su se svaki put postavljali na isto mjesto. Ne iznad vlada, nego unutar mehanizama, bez kojih te vlade ne bi mogle funkcionirati. Novac kad su države trebale kredit, živa kad je svijetu trebalo srebro, infrastruktura kad su carstva trebala širenje. Ne kontrola silom, kontrola kroz nužnost, jer kad sustav ovisi o tebi, više nije važno tko sjedi na prijestolju. I s vremenom se nešto promijenilo, moć nije nestala, postala je nevidljiva. Danas nema nijednog Rothschilda na vrhu bilo koje ljestvice, nema javnog pokazivanja dominacije, ali strukture koje su pomagali graditi i dalje postoje. Tiho premještaju kapital, oblikuju industrije i nadživljavaju nacije koje su nekad o njima ovisile. Priča o Rothschildima nikada nije bila o preuzimanju svijeta, bila je o razumijevanju kako svijet funkcionira i postavljanju sebe tamo gdje svijet ne može bez tebe.